Dobar večer, pozdrav svima vama, besmrtnim dušama u prolaznim materijalnim tijelima. Tema večerašnjeg predavanja jest lijek za sve probleme. Lijek za sve probleme. Pročitit ćemo nešto. Vede nam poručuju da u ovom materijalnom svijetu ne postoji nitko tko je oslobođen bijeda, rođenja, bolesti, starosti i smrti. Čisto da malo ponovimo elementarno gradivo. Dakle, vede nam poručuju da u ovom materijalnom svijetu ne postoji nitko tko je oslobođen bijeda, rođenja, bolesti, starosti i smrti. Također, ne postoji nitko, bilo da je bogataš ili siromah, kralj ili prosjak, slavna osoba ili posve nepoznat, o kome god da se radi, ne postoji nitko tko je oslobođen triju osnovnih bijeda ili kleša, na sanskritu kleša, bić ili bijeda. Ne postoji nitko tko je oslobođen triju osnovnih bijeda materijalnog postojanja, adiatmika, adibautika i adidajvika kleša. Adiatmika kleša je bijeda koja nastaje od našeg vlastitog tijela i uma. Adibautika kleša ili bić je bijeda koja je u ovom materijalnom svijetu prisutna i nastaje od drugih živih bića. Bilo da se radi o zlobnim ljudima ili o nekim zvijerima, komarcima, dakle kukcima i tako dalje. Druga živa bića isto tako nam mogu nanijeti bijedu, patnju u ovom materijalnom svijetu i adidajvika kleša je bijeda koja nastaje od nekih elementarnih nepogoda ili viših sila, kao što je recimo današnji potres koji se dogodio s epicentrom blizu Petrinje, ili pandemija. Dakle, sve to spada u kategoriju adidajvika kleša. To je naša nezavidna, neslavna situacija. Nezavidna, neslavna situacija je situacija živoga bića koja je u ovom materijalnom svijetu u zidinama rođenja, bolesti, starosti i smrti, i biće koje je pogađano trima bijedama, bez obzira, kao što sam naveo, da li je bogataš ili siromah, kralj ili prosjek, nitko u ovom materijalnom svijetu ne može tome izbjeći. Dakle, to je naša neslavna situacija. Iako nije teško primijetiti da su rođenje, bolest, starost i smrt vrlo ozbiljni problemi, ipak vrlo su rijetke one sretne duše koje razmatraju da su ti problemi zadatak kojim se treba primarno i ozbiljno pozabaviti. Velika većina ljudi smatra da je to tako i to je tako. Kada se govori o tim bijedama, rođenje, bolest, starost i smrt, ljudi će komentirati: ah, pa to je tako i šta se tu može učiniti? Drugim riječima, to je nešto nepremostivo, to je nešto što treba prihvatiti, što djelomično jest istina. Na neki način možemo tako filozofirati da to treba prihvatiti, no u isto vrijeme to je aranžman. Filozofski raspoložena osoba, ona osoba koja je slobodnog duha, postavlja si sva pitanja i nikada ne odustaje od dobrih pitanja. Tako da jedno od dobrih pitanja je zašto smo u takvim okolnostima, zašto postoji rođenje, bolest, starost i smrt, zašto imam ovo materijalno tijelo. Zašto sam dobio baš ovo tijelo? Zašto se nisam rodio u tijelu negdje u Africi ili u Americi, već baš u Hrvatskoj, u tom nekom gradu Bjelovaru ili u Zagrebu? I zašto sam ja u tijelu čovjeka, a netko se rodi u tijelu kanarinca, papagaja, orla, slona, delfina, morskog psa, crva ili psa? Zbog čega je to tako? Sjećam se kad smo bili mala djeca, ta pitanja su nam bila sasvim prirodna, normalna. I onda bi nam stari, koji se baš ne razumiju u vedsku filozofiju, pokušavali dati neke odgovore koji uopće zapravo nisu bili suvisli. Neki su bili kao pokušaj nekog znanstvenog razmatranja da su u pitanju geni. Pa zato se od čovjeka rodi čovjek, a od konja se rodi konj. Od pauna paun i tako dalje. Međutim, neka dječja intuicija nas je znala navoditi na to da, ok, geni imaju svoju ulogu, međutim, to nije kraj priče, to nije
krajnji odgovor na pitanje zašto se netko rodi u tijelu čovjeka, a neko u tijelu psa. I vede nam daju predivno objašnjenje. Predivno objašnjenje je da zapravo svatko se rađa u ovom svijetu u određenim okolnostima i dobiva određeno okruženje prema djelatnostima iz prošlih života. Zapravo, u ljudskom obliku života imamo priliku da se uzdignemo na više razine unutar materijalnog univerzuma ili da se srozamo u niže aspekte postojanja ili da ostanemo u ljudskom društvu, što se smatra sve neinteligentnim izborom. Inteligentan izbor je zapravo otići u duhovni svijet. Tako da, to su pitanja koja se pitaju zašto sam tu i zašto postoji taj aranžman rođenja, bolesti, starosti i smrti. Ta dobra pitanja pitaju se oni koji su slobodnog duha. Oni koji su jednostavno dovoljno osviješteni u čijem umu i srcu ne postoji nikakvo ograničenje. Drugim riječima, to pitanje postavljaju one duše koje se usude pomisliti da granice ne postoje. Dakle, uopće usuditi se pomisliti da granice ne postoje je vrlo hrabar, odvažan korak. Zato što materijalni svijet znači ograničenje na svakom koraku. Tu su zakoni, pravila, propisi, razno razna ograničenja. Čovjek recimo može poželjeti da leti kao ptica, međutim to ne može. Ok, može s avionom ili helikopterom, ali sad onako da hodam ulicom, pa hajde da malo letim okolo. Baš neće mi to uspjeti. Možda na kratke staze, ako se popnem na neku zgradu, pa se kao nešto pokušam letjeti, međutim, to će vrlo neslavno završiti kao neka mrlja na cesti ili na pločniku. Dakle, tako nešto ne bismo nikom preporučili, zar ne? To nije dobronamjerna preporuka, dobronamjeran savjet. Stoga, mi smo na neki način, na mnoge načine zapravo, ne na neki način, na mnoge načine ograničeni u ovom materijalnom svijetu. Ne možemo letjeti, ne možemo vidjeti po mraku, osim ako možda imamo neki uređaj, onaj vojni, za staviti na oči, pa onda nešto kao možemo vidjeti. Međutim, mnoge životinje imaju sposobnosti koje mi nemamo. Delfini mogu se puno spretnije kretati u vodi nego što se mi možemo. Mali komarac može letiti naokolo, a mi to ne možemo. Žaba može preživjeti zimu, neke vrste, tako da su u potpunosti zaleđene. Dakle, čitavo tijelo im se smrzne i onda nakon sezone zime odlede se i nastave živjeti. To je zaista fascinantno, međutim, ako mi tako nešto pokušamo, pa najvjerojatnije nećemo uspjeti, osim ako nismo neki jogi na Himalajama ili nemam pojma, neke moći mistične imamo, što najčešće obično ljudsko biće zapravo nema. Ili ako uzmemo, šta znam, neku drugu životinju, tigar, slon, bilo koja životinja, zvijer, kukac u ovom svijetu, ima neke sposobnosti koje ljudsko biće nema. Tako da svako stvorenje, svaka kreatura, svaki insekt, biljka ili zvijer ili čovjek je na neki način ograničen u ovom svijetu. Neko nešto može, ali ne može nešto drugo. No posebna privilegija ljudskog bića rečeno je u Vedama adika višeša, što znači posebna povoljnost jeste da možemo biti duhovno misaoni, da možemo postaviti takva pitanja. Ponekad na YouTube-u ili na Facebooku možemo vidjeti te zanimljive, simpatične videoklipove gdje neki pas ili mačka prave neke izraze lica koji su jako smiješni, onako skroz zapanjeni, gledaju naokolo i onda neki šaljivđe stavi dolje komentare. Tko sam ja? Zašto sam ovdje? Kakav je ovo aranžman, kako to da sam se rodio u tijelu psa i tako nešto. I zaista su takvi uradci vrlo interesantni i smiješni, i stoga vrhunski lijek, jer smijeh uvijek dobro dođe. Smijeh je zapravo vrhunski lijek i onaj tko to radi na neki način nam daruje lijek za džaba, koji je vrlo zdrav, zapravo možda i najzdraviji. Tako da pes može napraviti takav izraz lica i čovjek se može našaliti da se pas pita ta pitanja. Međutim, najčešće to nije stvarnost, to nije stvarna okolnost. Takva pitanja se može pitati ljudsko biće. Naravno, ono ljudsko biće, spomenuo sam, koje je slobodnijeg duha, koje jednostavno je toliko komotno i ne da se u
upeljati ili zakalupiti u neki mali svijet, već jednostavno buntovno pita se, čekaj malo, zašto sam u ovom aranžmanu rođenja, bolesti, starosti i smrti, kaže Sanatana Goswami, zašto moram ispaštati bijede materijalnog postojanja? I on navodi te tri kleše, adi bautika, adi dajvika, adi atmika kleža, zašto ti bičevi me neprestano bičuju unutar ovog materijalnog postojanja, materijalne egzistencije, i zašto sam uopće u tom aranžmanu rođenja, bolesti, starosti i smrti, tko sam uopće ja? Ke a mi? Ke ne tapa traja, kaže Sanatan Goswami, zašto me te bijede, trostruke bijede, muče, maltretiraju, zašto patim u ovome svijetu? Tako da oni ljudi koji su dovoljno misalni, koji su dovoljno slobodni, dovoljno poletni u tom svom buntovništvu, pokušavaju naći odgovore na ta pitanja i u tome su neumorni. I to je velika privilegija ljudskog bića, onog ljudskog bića koje se ne da zamajavati. Baš je ta dobra riječ na hrvatskom jeziku, zato što sanskritska riječ maja znači iluzija. Tako da, sve što nas odvraća od duhovnog puta možemo nazvati zamajavanje. Što je jako dobar termin, čak i u okvirima ovog hrvatskog našeg jezika. Zamajavanje. Dakle, čovjek koji je slobodnog duha, koji je dovoljno okretan u tom nekom entuzijazmu i poletu, jednostavno ne da se povući u mrak neznanja, ne da se uvući u nešto što zapravo nije suvisla filozofija, u nešto što možda slijede mase ljudi, ali nema veze s vezom zapravo. Jer možemo vidjeti da sve ovo privremeno, sve će to proći. Sve te bombastične vijesti o, ne znam, Ronaldu koji je igrač stoljeća ili nekom glumcu koji je dobio Oscara ili, ne znam, nekim osvajačima koji su Aleksandar Veliki i tako dalje osvajali, ne znam kako je kraljestva, a s vremenom sve to propadne, jednostavno sve ode u zaborav. Kakvog to značaja zapravo ima? Zapravo možemo razumjeti da ima nekog vrlo malog značaja, nekog sporedni značaj, nešto beznačajno. Možda u ovom trenutku to je bitno. Tko je prvak u nogometu, prvak svijeta, da smo bili u finalu. Ima to neki svoj značaj, ne možemo baš sve negirati. No, u krajnjoj liniji filozofska osoba razmatra, hej, pa sve će to proći, svi će ti ljudi otići u zaborav i onda će doći novi. I oni će otići u zaborav i onda će opet propasti civilizacija, kao što se uvijek dogodi nakon nekog vremena i napokon vede govore, onda nakon čitave te ciklusa juga, satja treta, dva parakali, opet će doći nova satja juga. Jako interesantan aranžman, zašto smo mi u tom kolu, zašto smo u toj mašini. Hrvatska riječ je stroj, ali ova riječ mašina ima neku svoj džus, mašina. Kao i riječ boginja. Riječ božica je hrvatska riječ, ali ono, postoje te neke riječi koje su boginja, mašina, baš onako. Dobre riječi, slasne. Tako da, zašto smo u toj mašini? Zbog čega smo u tom aranžmanu? Interesantan je taj fenomen da zapravo mase ljudi smatraju da nema odgovora na to pitanje ili da se s time uopće ne treba zamarati. Jednostavno, to je tako. Tako je to. Šta se tu može? Onda postoje neki malo smjeli koji kao pokušavaju nekim svojim znanstvenim dostignućima, umotvorinama, stvoriti tabletu, neku šarenu pilulu koju će popiti kako bi sebe učinili besmrtnim unutar ovog materijalnog svijeta, što dobro da im ne uspjeva, jer da im uspije, to bi tek bio problem, zato što ovo materijalno tijelo zaista može prouzročiti brojne probleme čovjeku i zamislite sada da ste besmrtni u materijalnom tijelu. To stvarno može biti vrlo, vrlo nezgodan položaj, vrlo loš aranžman. Neki pokušaj objašnjenja lošeg aranžmana u tom kontekstu je onaj film Dorian Gray, ne? Ta čežnja za besmrtnost. I onda je on kao stario na slici, ali na kraju slika propala, još tu ima neke teme, nikad nisam baš u najbolje mogao shvatiti, pohvatiti sve. Međutim, da, on je želio biti besmrtan, ali eto, na kraju kada je slika bila uništena, odnosno neki aranžman je bio tako nešto, onda je on ostario naglo ili kako god da je to već bilo. Uglavnom, ta tema besmrtnosti je prisutna i u književnim djelima i u filmovima i u glazbenim brojevima.
ne znam kak se zove ta grupa, ali imali su tu baš dobru pjesmu. I wanna be forever young, želim biti zauvijek mlad. Ok, to je već kao neka bolja verzija. Kad sam već u ovom materijalnom svijetu, materijalnom tijelu, ok, da budem vječan, želio bih biti vječan, ali ne baš da stari. I wanna be forever young. Ever and ever forever young. Ne, želim biti young forever. I onda se to ponavlja, ta tema. I interesantno da zapravo to je naša stvarnost, da smo vječno mladi, da smo besmrtni. Malo to u šaljivom raspoloženju otvaram predavanja u zadnje vrijeme, to mi je onako fora. Pozdrav svima vama, besmrtnim dušama u ovim prolaznim materijalnim tijelima. Međutim, uvijek nam je drago podsjetiti se te vrlo drage nam istine, zar ne? Pozdrav svima vama, besmrtnim dušama u prolaznim materijalnim tijelima. Zapravo to je istina. I ne samo to, nego mi smo, osim što smo vječni, vječno duhovno biće, već smo i vječno mladi. Dakle, nije da u duhovnom svijetu starimo ili da je Bog star, neki košćati starac sa sjedom kosom, pročelav možda, s dugom sjedom bradom, koji onako ima bore i savio je, budući da je najstarije biće, kao što je rečeno i u Vedama. Advaitam, Achyutam, Anadim, Anantarupam. To je jedan redak iz Brahma Samhite gdje je rečeno Advaitam da on jednostavno nije podijeljeno biće, da je on jedan. Achyutam, nepogrešiv. Advaitam, Achyutam, Anadim, znači bez početka, najstariji. Zaista, ako je netko bez početka, ako je vječan, onda možemo razumjeti da je zaista najstariji. Anantarupam znači da posjeduje bezbrojne oblike. Drugim riječima, Krišna se može ekspandirati, proširiti i napraviti aranžman da se pojavi kao Ramachandra ili da se pojavi kao, ne znam, Hayagriva, Narsimhadev, Kurma, neću niti nabrati. Dalje, zato što je rečeno da postoje bezbrojne inkarnacije Krišne. Kada čovjek živi u nekom malom okviru, u nekom balonu, onda misli pojavio se jedan prorok, oduvijek, zauvijek, samo jedan. Međutim, u Vedama je rečeno ete čamša kalapum sa Krišna stuba gajan svajam. Ima jedan predivan stih, ne samo jedan. Brojni stihovi koji objašnjavaju kako Krišna je Bhagavan svajam, što znači da je on izvorna božanska osoba, međutim njegove inkarnacije su bezbrojne. I one se pojavljuju upravo kao što se valovi pojavljuju na morskoj obali, na oceanu, na obali oceana ili mora. Ti valovi su nebrojeni, oni nikada ne staju. Isto tako Krišnine inkarnacije su nebrojene, njima nema kraja. I Srimad Bhagavatam pokušava objasniti i opisati u šturijoj ili proširenijoj verziji neke od tih inkarnacija. Daša avatara kao 10 avatara ili onda postoji neka verzija koja je proširenija, mislim da je to drugo ili treće poglavlje prvog pjevanja Srimad Bhagavatama ili četvrto, negdje je rečeno. Glavni naslov je Bog i božanske inkarnacije, tako nešto. I onda čini mi se 19. inkarnacija, 19. avatar Krišna i Balaram, koji su najznačajniji. Uglavnom, on je Anantarupam, Krišna je Anantarupam. Kako je taj stih? Advaitam, Achyutam, Anadim, Anantarupam, Adyam, Puranam, Purušam. Dakle, on je prvobitna osoba. Puranam najstarije. Nava Jovanam Ča. Ali odmah u istom retku, jako interesantno, Brahma Samhita kaže, iako je Krišna najstariji, Nava Jovanam. On je uvijek mlad. Njegova mladost je uvijek svježa. I to je dobra vijest za nas. Dakle, osim što je Krišna kao svevišnja božanska osoba, a i Papa Franjo, čini mi se da je izdana neka knjiga, da li on napisao knjigu, nešto tako, koja se zove knjiga naslov Bog je mlad. Jako interesantno. Uglavnom, u tom istom retku rečeno je Nava Jovanam Ča, Krišna je uvijek mlad. I dobra vijest, i mi smo isto tako u duhovnom svijetu, ne samo vječni, već vječno mladi. Još bolja vijest jest da u tom duhovnom svijetu, osim što smo vječni i vječno mladi, naš oblik je božanski lijep. Eto, svatko želi biti vječan, želi biti mlad, a osim toga smo božanski lijepi. I to je naša izvorna verzija. To smo mi. To je to. Besmrtna duša, besmrtno duhovno biće
u ovom prolaznom materijalnom tijelu zapravo u izvornom obliku je božanski lijepo, vječno mlado. To su jako dobre vijesti, zar ne? I rečeno je da onaj tko to dostigne, tko to ostvari, kuša zapravo svoje istinsko, izvorno, duhovno jastvo, tu anandu, tu blaženstvo, to blaženstvo više uopće ne biva privučen ničim od ovog materijalnog svijeta. I vede upravo služe tome da u ovom rijetkom ljudskom obliku života ostvarimo tu čežnju i filozofsku potragu, što Krišna Bhagavad Gita opisuje kao simptom znanja, kada čovjek ima neki filozofski drive u srcu, Krišna to jako cijeni i potpiruje. Da, govori, to je zapravo prava stvar. Filozofsko raspitivanje o apsolutnoj istini, to je nešto što Krišna jako cijeni. I napokon, Krišna nam želi podariti najvrijednije darove duhovnog znanja, duhovnog razumijevanja. Međutim, ako ne postoji glad za znanjem, ako ne postoji filozofsko raspitivanje oko duhovnog znanja, kako nam neko može onda dati? Krišna nam isto tako ne može ugurati sad ono, evo, ti ovo, guram ti to u usta, pa ti to moraš pojesti. Ne, jednostavno mora postojati vatra varanja da bismo mi to mogli pravilno provariti, apsolvirati, apsorbirati, kako god izrekao. Dakle, proces bhakti joge nas povezuje s tim duhovnim znanjem i budi vatru, budi čežnju za izlaganjem tim duhovnim informacijama. Ima jedan predivan stih u prvom pjevanju Šrimad Bhagavatama gdje je rečeno da ona osoba koja se povezuje sa duhovno naprednim osobama i pokušava ih zaista služiti sa srcem, s predanošću, iskreno i odlučno, da takva osoba prirodno u svom srcu razvija glad za duhovnim porukama. Drugi način ne postoji. Možda u početku nam može biti interesantna ta filozofija, međutim, ako ne postoji zamah u tom služenju, onda ta prvobitna inspiracija da čujemo duhovnu filozofiju završava na toj nekoj pukoj znatiželji. I to Krišna i adresira u Bhagavad Giti gdje opisuje da postoji četiri vrste ljudi koji mu se predaju. Oni koji su nesretni, željni bogatstva, znatiželjni, napokon oni koji tragaju za znanjem o apsolutu. Ta četvrta kategorija, Krišna kaže, ti su mi najdraži. Naravno, to ne znači da sam ovi drugi manje dragi ili da ih ne voli. Već u kontekstu toga da tim ljudima zaista može iznova dati nove blagoslove, nove uvide, nova saznanja. I na taj način te sretne duše zaista mogu napredovati u svom duhovnom životu, u svojoj duhovnoj evoluciji. Stoga je jako bitno zadržati tu želju za saznanjem, želju za upoznavanjem Krišne. Napokon, vede su riznica, neiscrpna riznica duhovnog znanja. To je jednostavno riznica sa blagom bez kraja. I koliko god zapravo pokušavali razumjeti vedske spise, i koliko god pokušavali apsolvirati to znanje, uvijek ćemo otkriti da postoji nešto novo, nešto još briljantnije, nešto dalje. I Krišna je jako sretan da nam može dati nove poklone, nova otkrovenja, da nas još više može približiti k sebi. I zapravo smisao duhovnog života je, kao što kaže jedan YouTube channel, better than yesterday, bolji nego danas, bolji nego jučer. Smisao duhovnog života je da zaista se događa taj pomak svakoga dana, da svakog dana otkrivamo nešto novo u vezi Krišne, da svakog dana imamo veću inspiraciju. To bi otprilike bio idealan pristup duhovnom životu. Najčešće to baš nije tako. Međutim, filozofski gledano, trebali bismo ići k tome, trebali bismo čeznuti da nam se to događa u duhovnom životu, da uvijek bude better than yesterday, bolje nego jučer. Možda to nije pravolinijska neka uspinjača, ali onako, krivulja nekako ipak ide prema gore, da se događa neki proces, progres u duhovnom životu. Tako da, Krišna nam želi dati te darove, to je jako interesantno. Neki dan sam razgovarao s mamom i ona me upitala nešto, zapravo komentirala je kako mantra, i onda, žena ima 81 godinu, počela je mantrat prije par mjeseci. I kaže u jednom trenutku kako joj um nekad toliko bježi i onda ona to sve ostavi, smatra da je bez veze da se moli Bogu na takav način.
I u tom trenutku sam bio na lijevoj nozi, nisam joj ništa rekao, međutim razmišljao sam kasnije, pa kako sam propustio da joj kažem da jednostavno treba nastaviti mantrati bez obzira što um bježi, jer napokon proces jest da vraćamo um na mantranje i da pokušamo se usredotočiti na Krišnu. Međutim, taj put to nisam rekao. I drugi put kad sam razgovarao s njom, opet mi je to spomenula i onda sam joj rekao, jao, Krišna te inspirira da to kažeš. Kako znaš da je Krišna to inspirirao? Kako znaš da me je Krišna inspirirao? I rekao, pa znaš, razmišljao sam o tome kasnije i bilo mi je žao što ti nisam tog trenutka dao odgovor, jer sam bio nespritan, nesvjestan. I bio sam, Maja me zamajavala. I kasnije sam razmišljao kako sam zapravo ti trebao reći da Krišna prepoznaje našu iskrenost srca, čak i kada um bježi, i da Krišna želi da ti kažem da samo nastaviš mantrati, da nema problema, da je to sve ok što ti um bježi, da je to prirodna okolnost, međutim da je naša dužnost da bez obzira na sve ipak nastavimo mantrati sve pove na sveta imena gospodina. I onda me je upitala, kako znaš da je to Krišna baš ono aranžirao, kako znaš da te je Krišna podsjetio i da je mene nadahnuo? I onda sam mi rekao, znaš mama, Krišna ti je vrlo aktivan. On nije neki, ono, osoba koja je u dokolici, koja ne zna šta će sa sobom. On je pun žudnje da nam da najvrijednije dragulje duhovnog znanja. On je pun žudnje da nam asistira da duhovno sazrijevamo i napredujemo. On je pun žudnje da nas čim prije vrati u duhovni svijet. To je Krišna. On je Bog. On je vrlo personalan. On je vrlo ljubazan. On je zapravo beskreno divan. I on je vrlo aktivan. To je poanta. I moram priznati da je mama bila fascinirana tim odgovorom da je Krišna aktivan. A ja sam se nekako sjećao, pa baš mi je to super da je Krišna aktivan. Što zapravo je istina. Krišna je, svi znamo, živi Bog, suvišno je reći. Međutim, da, on je aktivan, on zaista sudjeluje u našem pokušaju. Stoga, ako mi napravimo neki ekstra napor, Krišna daje ekstra blagoslove. I to je nešto što se ne može usporediti ni sa čim, zamijeniti ni sa čim, taj dodir s Bogom kad se dogodi to otkrovenje, a može se dogoditi svakoga dana. U isto vrijeme Prabhupada kaže da, to je u redu, međutim morate znati ako pokušate, ako nastojite se vrlo ozbiljno predati Krišni, što će se dogoditi? Maja će vas pokušati zamajavati na jedan intenzivniji način. Rečeno je u komentaru da ona odmah svojim, kako je to rečeno, svojim aranžmanima pokušava zapravo tu dušu spriječiti da se preda Krišni. Naravno, netko može postaviti pitanje, pa zbog čega je to tako, zašto Krišna inspirira Maju koja je u potpunosti pod njegovom kontrolom, da nas zamajava i da nas spriječava i tako dalje. Međutim, Maja, materijalna energija, ima taj zadatak kako bi zapravo testirala našu odlučnost, kako bi zapravo mi pravilno sazrijevali u svjesnosti Krišne. Dakle, problemi postoje upravo zbog toga kako bismo iznova se podsjetili da ovaj materijalni svijet nije naš dom. Krišna je jako ljubazan da materijalna energija funkcionira na takav način, da jednostavno nas ponekad rani. Materijalna energija nas ponekad rani. I moram iskreno priznati da u nekim svojim boljim trenucima duhovnog nastojanja znao bih uputiti molitvu, o Krišna, molim te, razotkri mi ogoljeli oblik materijalne energije. Razotkri mi ogoljeli oblik materijalne energije. Želim zaista biti svjestan što materijalna energija jest, zato što u Vedama napokon rečeno je piša čira kole, da je Maja, piša čira, što u prevodu znači vještica. Dakle, u krilu vještice živo biće može onako biti uljuljkano i misliti, jao, kak je meni lijepo. Međutim, Bhaktivinoda Thakur kaže, piša čira kole, jednostavno spavaš u krilu vještice Maje, ne razumiješ da prolaziš iznova kroz rođenje, bolest, starost i smrt, i da si uljuljkan u tom nezgodnom krilu i da zapravo ispaštaš, ali samo zbog tupe inteligencije. Samo zato što inteligencija nije izoštrena. Ne možeš shvatiti što ti se događa. Jednostavno živiš skroz u mraku neznanja. Samo zato što gomila, kako je rečeno, dakle, jednostavno jedan veliki tok ide u nekom smjeru koji je u potpunosti, dakle, prisutna je zaborav na Boga, pa to ne mora značiti da i ti moraš biti
u toj struji, u tom toku, jednostavno budi u struji znanja, budi u struji ljubavi. Budi u toj drugačijoj struji, kao što Krišna kaže u 12. poglavlju Bhagavad Gita, bhakta ne ovisi o običnom tijeku djelatnosti. To znači što što, ali možemo razumjeti da znači i to da bhakta jednostavno pokušava biti jako misaon, ne biti u toj struji koja zapravo je bezglava struja, struja zaborava na Boga. Stoga, Krišna je jako aktivan. To je nešto jako ohrabrujuće za nas, zar ne? Krišna nam želi najbolje. I stoga, kada se događaju takvi aranžmani koji nas ponekad ranjavaju, to je za naše dobro. Napokon, takvi aranžmani su u našim životima poprilično, kako se kaže, poprilično su blagi. Jer kad čitamo život Pandava, ne, Judištira, Bimasena, Arđuna, Nakula, Sahadev, Draupadi, o Bože moj, pa ti aranžmani, ko bi to mogao podnijeti, a da nije posebno opunomoćen i da zaista nema asistenciju Krišne, kraljica Kunti, čije samo ime znači tjeskoba, Kunti na sanskritu znači tjeskoba. Oni su bili 13 godina u izgnanstvu, u šumi. Dakle, u šumi nemate tople vode, u šumi nema struje, u šumi nema kalorifer u kupaoni. Draupadi je bila u šumi. 12 godina plus jednu godinu inkognito na dvoru kralja Virate su bili, a onda tamo je opet bila frizerka, Sairindri, što znači frizerka. Takvi aranžmani, to je ono. Pa, mi smo jedan dan, dakle, jučer ostali bez struje, bio je mrak i vode tople i tako dalje, samo jedan dan. I ono, jao, kako ću sad? Onda svjetliš s mobitelom, Ragunat je nešto gore popravljao. Popravljao na tavanu, kao idem ja na večer popravljati bojler nešto i onda kasnije on meni sam komentira, pa ne znam šta mi bi da sam to išao napraviti. Nešto je očarafio, vrela voda šiknula van iz bojlera i ne možeš ti više to zaustaviti. Jel ne možeš golom rukom zaustaviti vrelu vodu? Jednostavno mora uhvatiti nešto i dok je to nešto našao, 4-5 litara vrele vode je izletilo i bio je potop u Vrindavanu. Mom docimeru se kroz daske na stropu jednostavno počela je curiti voda. I onda moraš isključiti struju. Moraš isključiti struju. Zato što opasnost je, tu su žarulje, rasvjeta i tako dalje. I onda, gdje su kante? I onda trči po kante. Da se postave kante, ali curi iz krova. I sad koliko vode gore ima, mi ni ne znamo. Ragunati gore, dokle će to trajati? Nestade vode, nestade struje, nema tuširanja ujutro, moraš neke aranžmane druge smišljati. Dakle, ono, samo par sati što smo i to na večer, po noći, ono, koja gungula strka zbrka, kako ćemo sad živjeti? Jer moguće živjeti, nema interneta na večer. Odjednom počinje čovjek shvaćati, aha, sad nema interneta, nema Wi-Fi, nema struje, nema svjetla, nema vode. I koji problemi? A zamislite, oni su dakle u šumi bili bez, kažem, i ono, hladna je kupaona, bez kalorifera, bez struje, nema ništa. Nisam mogao ni peć zapaliti, htio sam malo mlijeka popiti vruće na večer, ne možeš ni peć zapaliti, aha, ta iskra radi na struju, onda odjednom čovjek počne shvaćati, pa toliko toga je na struju. I onda kad čovjek to nema, onda počne cijeniti, shvaćati, jao, pa ono, baš dobro kad ima struje. No, dakle, nama ono, kasnije sam razgovarao s Ragunatom, rekao, Krišna je jako milostiv da nam da ovakve aranžmane. Kao prvo, stvarno sam se dobrano nasmijao. To mi je bilo sve skupo tako smiješno. Možda malo, kako bih rekao, okrutno s moje strane, ali kada mi je Padovan rekao, pa dobro, kako se možeš smijati, to sad meni curi u sobi. Ja sam rekao, pa daj Padovan, pusti me da se barem nečem nasmijem ovdje, u ovoj šumi, tu gdje jesmo. Rekao, baš mi je smiješno i to je dobar lijek. I kasnije smo komentirali kako je Krišna divan jer nam je dao smijeh, to je zapravo jedan ventil vrlo bitan u ovome svijetu koji često propuštamo iskoristiti, gdje čovjek ako se ne nasmije svaki dan dobrano i ne otpusti na taj način tjeskobe, brige i iz jednog drugog kuta proširenijeg, kako bih rekao, proširenija vizija promatra taj svijet, a toliko se toga može skupiti, onda šta, pit ću neke brufene ili kafetine, pa neću, bolje se smijati. Puno zdravije. Neki ljudi čak se izliječe od raka sa smijehom ili smijehom.
Dakle, smijeh je nešto što je Krišnin aranžman, to nije slučajno da tako nešto postoji. Međutim, ako nemamo barem neki kredit u duhovnom smislu, neki duhovni zamah, onda čovjek praktično ne može se niti nasmijati. Zašto? Zato što je toliko vezan, onda se toliko vežemo za neke udobnosti, komfore, dakle, aranžmane u ovome svijetu da nama paše, i onda kad se dogodi neki obrat, onda nam je ono, ne možemo se ni nasmijati. Mislim, govorim za sebe, ne govorim za bilo koga drugog. Dakle, poanta je u tome da smijeh je nešto što se zaista ne može kupiti. Možemo imati milijone i milijarde eura, međutim, zaista smijeh dolazi s nekim kreditom u duhovnom smislu, kada zaista pokušamo služiti, voljeti, djelovati s ljubavlju, onda i taj kapacitet da se nasmijemo i dobijemo taj božanski lijek isto tako je daleko prisutnije nego ako to ne činimo u svom životu. Stoga sve će onako proći. Mislim da malo fali u tom nekom balansu da se čovjek malo više smije. Dakle, da se vratim na tu poantu, Krišna je vrlo aktivan i stoga je taj jedan aranžman. Ok, Ragunat je bio jako umoran jučer, cijeli dan je radio, onda kao idem raditi i to, ali onda ti više inteligencija izgleda da ne funkcionira na način kao kad si odmoran i onda napraviš takvu neku stvar koja je vrlo neobična zapravo, da očarafiš bojler, pa naravno da će vruća voda. Kaže Ragunat, pa ne znam što sam mislio. Što sam mislio pod time kad sam išao to napraviti. Međutim, rekao sam mu, ne, smatram da je to stvarno Krišnin aranžman, zato što nas je ovako malo podsjetio na tračak ogoljenog oblika materijalne energije. Već sutra dan ujutro trese se kuća, rekao, oho, evo ga opet, potres. Tako da, ono, Krišna nas nekad podsjeti, ok, ne želim reći sad da s tim treba Krišna pretjerati, neki aranžmani su zaista ekstremni, nikome to ne želim. Međutim, onako, malo da nas podsjeti, kako se to kaže, dakle, ogoljeli oblik materijalne energije, to je taj termin, fraza koju koristim. Krišna, molim te, pokaži mi ogoljeli oblik materijalne energije, to je blagoslov. Zato što naša tendencija je da se uljuljkamo u neke okolnosti, želje i shvaćanja i koncepcije koji su zapravo majoviti, iluzorni i vrlo duhovno neohrabrujući, jednostavno nestimulirajući za duhovni život, ta tendencija je jako izražena kod uvjetovanih duša. Stoga, ako nas malo Krišna pikne na ovaj ili onaj način, to je sve povoljno. I naročito ako mi se pomolimo na taj način, Krišna, molim te, ono, malo dobro je da me nešto rani, jer jednostavno na taj način jača. Kada čovjek teži k tome da zaista bude sve super, da bude sve pet, kažem, ponovit ću, ok, nikom ne želim da se dogode neke ekstremne tragedije, sigurno ne. Ali onako neki aranžmani koji su lijepo odmjereni, to je sasvim korisno za nas. Zbog čega? Zato što na taj način jačamo. To je prilika da jačamo. I napokon sve te priče iz Bhagavatama, pa jel postoji ikoja priča da netko nije imao problem? Pa to ne postoji. Jednostavno, problem je sastavni dio ovog materijalnog svijeta. Problem je priroda ovog materijalnog svijeta. Problemi su nešto što je stvarno ontološki, kako god da se izrazim. Dio ovog materijalnog svijeta, materijalni svijet znači problem. I dobro da je tako. Dobro da je tako. Zbog čega? Zato što u rajskim uvjetima, na rajskim planetama, Amaravati, Indra i ekipa, oni ne razmišljaju o tome da se predaju Krišni. Zbog čega? Pa to je jako teško. U tim okolnostima to je jako teško. Tu je ipak Urvaši, Pramloča, Ramba i tako dalje. Kad one bace pogled na nekoga, kad se one nekom osmijehnu, ma kako će razmišljati o Bogu? Nema šanse. Nema šanse da neko od njih razmišlja, da, ali Krišna je izvor sve te ljepote, Krišna je izvor svih tih osmijeha i pogleda i svih tih pokreta i drugih obilježja koji su zamamni i koji nas pozivaju na uživanje. To su rajske planete, dakle, tamo Krišna uživa u društvu tih prekrasnih apsara ljepotica, u društvu svojih dobrih prijatelja i bome. Amaravati, rečeno je da je rajski grad koji zaista svakoga može uroniti u neobično moćno osjetilno uživanje. I tisuće godina na tim rajskim planetama prođu u trenutku. Zašto? Zato što je sve tako lijepo, a sve što je lijepo kratko traje.
Znamo i sami, sve ono što je jako lijepo, vrijeme brzo prolazi. Kad nas boli glava ili kad smo na straži u vojsci, sjećam se. Ta 2 sata na straži, bio sam ono 19 godina klinjao, pa traje cijelu vječnost, nikako da prođe ta 2 sata. Jednostavno, jako neugodna situacija, neki tamo bunkeri, čuo sam, mislim, svašta možete nagovoriti čovjeka od 19 godina da radi. Ali okej, okay, to su ta romantična vremena u JNA bila. Dakle, Amaravati, rajski grad, svakoga uranja u jednostavno vrhunac osjetilnog uživanja u ovom materijalnom svijetu. I to je nešto što bi svaki materialista zaista poželio posjetiti takvo mjesto. I neki ljudi zapravo koriste vedske spise ili religijsko djelovanje s tim ciljem, materijalnim ciljem, da bi dostigli rajske planete, ne shvaćajući da zapravo i taj svijet je prolazan. I taj svijet je prolazan. I Krišna, budući da je jako ljubazan, isto tako pravi aranžmane da i na rajskim planetama postoje problemi. Postoje neka bića koja se zovu Daitije, Danave, Rakšase. I ono malo imaju rat sa stanovnicima rajskih planeta, zato što Krišna jednostavno napravio takav aranžman da niko u ovom materijalnom svijetu nema mira. A Brahma Bhuvana Loka puna Ravartino Arjuna. Kaže, jednostavno, Dukale Amašačvatama, od Brahma Loke pa sve do najnižih planeta, materijalni svijet, mjesto ispunjeno bijedama, ispunjeno problemima. Dakle, da se vratimo na tu temu. Koju god da stranicu otvorimo, prvo pjevanje, drugo pjevanje, treće pjevanje, sve do 12. pjevanja Šrimad Bhagavatama, svi ti akteri, bhakti gospodina Krišne, bhakti gospodina Čejtanje, Pralad, kralj Ambariša, koje god da ime naveli, Pandave, Sati, Shiva, Čitraketu, samo neke komplikacije, čak i među bhaktama naravno, isto, i jednostavno tu se razotkriva kako zapravo Krišna bhakta je zaštićen od Krišne, na koji način Krišna štiti svoje bhakte, na koji način Krišna sudjeluje u cijelom tom aranžmanu kada su u pitanju bhakte i kako zapravo je bhakta jako privilegiran što je povezan s Krišnom, jer ovaj materni svijet je opako mjesto, jako opasno, kako je rečeno. Padam, padam, jadvi, padam, natešam. Taj sanskritski aforizam kaže da opasnost vreba na svakom koraku. Možete se spremiti, sjesti u auto, biti jako sretni, idete na more, na ljetovanje, mjesec, dva, u svoju vikendicu, u Istru i onda tamo neko mjesto zove se Anđeli. Prije Učke skrene Kinez preko pune linije i spucava se 80 na sat. Vidite, 80, Kinez ide 80 i tako okolnost, pa nije baš sretna. To su doživjeli moji roditelji zajedno sa mojom tetom. Dakle, njih troje skrenu Kinez i razvalio ih. I u tom cijelom aranžmanu ne samo da su ostali živi, što je živo čudo, praktično su doživjeli neke lakše ozljede, a auto je bio svrkan u 1/3. Dakle, sve ste planirali kao bit će super, ali zapravo iz gomile automobila, beskreni kilometri automobila, jedan je skrenuo bez ikakvog razloga na vašu stranu i niste mogli uopće ništa učiniti, niste imali praktičnu opciju da izbjegnete taj sudar. Tako da, padam, padam, jadvi, padam, natešam, problemi su na svakom koraku. Draupadi, koja je bila tako lijepa, božanski lijepa, i neko bi poželio, joj, kad bi ja barem bila tako lijepa, možda neka gospođa može tako pomisliti. Međutim, kada promatrate Draupadin život, koje probleme ta žena imala zbog svoje ljepote? Kičaka je bio agresivan ratnik koji je želio obeščastiti. Onda, Jayadrata ju je oteo, Rakshasa Kirmira ju je oteo, ono, Karna, Dušačana, jednostavno, svi su navaljivali ko, ono, bezglave muhe, jednostavno, ko ludi, zbog njene ljepote, očarani. Međutim, dakle, iako čovjek želi posjedovati obilje u ovom materijalnom svijetu, ta obilja donose neminovno probleme. Svaka slava donosi probleme, svako bogatstvo donosi probleme. Odjednom se pojavi toliko prijatelja, ljudi koji vam žele biti prijatelji, samo da bi nešto dobili od vas, dakle, neiskreno prijateljstvo. Stoga u svim okolnostima, bilo da je neko prosjek ili kralj, bilo da je bogat ili da je siromah, bilo da je slavan ili da je inkognito, jednostavno svi su u sličnim bjedama unutar ovog materijalnog svijeta. To je priroda materijalnog postojanja. Međutim, ono što je posebna privilegija jest ta da se čovjek, dakle u ovom duša, u ovom rijetkom ljudskom obliku života, može raspitivati o duhovnim istinama i prepoznati taj dar duhovne filozofije, dar maha mantre, dar Krišninog društva, to je veliki dar, to nije mala privilegija, to je ogromna privilegija.
Međutim, materijalna energija, uvjetovano živo biće, drži za glavu i kaže tebi ne dam voljeti. Tebi ne dam da vidiš dobre odlike kod bakta. Tebi ne dam da predano služiš s ljubavlju. Ja ti to zabranjujem. I još ću te uvjeriti kako je to super. Kako si ti pravi. Dakle, osim što sam ti zabranila da uzmeš tu privilegiju, tako Maja djeluje, materijalna energija, osim što sam te dovela u tu situaciju da ti ne dam, da voliš, da vidiš dobre stvari kod drugih, da predano služiš, još ću te uvjeriti kako si ti super i kako je to super izbor. Dakle, na taj način materijalna energija oduzima pamet, zdrav razum živom biću i živo biće, vječna duša, ne vidi svoj istinski samointeres, a to je da se poveže s Krišnom u ljubavi, da zaista služi Krišnu, da voli Krišnu i da bude s Krišnom napokon kroz tu transcendentalnu ljubav. To je jako interesantan fenomen, zato što živo biće u ovom materijalnom svijetu, svatko za sebe misli, uglavnom, ja sam jako pametan, jednostavno. Živa bića prikrivena materijalnom energijom vole o sebi razmišljati na takav način. Ja sam jako pametan, ja sam jako lijep, slavan, ja sam ovo, ja sam ona. Međutim, to baš nije inteligentan izbor. Inteligentan izbor je zapravo pokušati trezveno razmišljati o svojoj poziciji unutar ovog materijalnog svijeta i zaista se povezati s Krišnom. Ali no, da vidim šta sam još ovdje zapisao. Nešto sam malo pokušao reći. Međutim, rješenje postoji, lijek postoji i taj lijek traže, prepoznaju i cijene oni koji se usude pomisliti da granice ne postoje. Sumnje koje proizlaze iz neznanja su poput velike moćne brane koja nas sprječava da vidimo što je tamo s one strane. A pa ovo se čak i rimuje. Velike moćne brane koja nas sprječava da vidimo što je tamo s one strane. Dakle, postoji ta velika brana sumnji, neznanje, sumnje koje proizlaze iz neznanja. Međutim, proces bhakti u obliku slušanja i pjevanja, maha mantre i filozofije Bhagavatama u društvu naprednih bhakta, to je naša sreća da imamo društvo Šila Prabhupada i naprednih duhovnih učitelja, toliko je moćan taj proces da pomalo oštećuje tu branu sumnji i napokon kako voda s druge strane brane počinje pomalo prodirati kroz pukotine, tako se otvor sve više i više povećava. Znamo za taj fenomen. Kada voda počinje prodirati, ako nije na vrijeme zakrpana ta rupa, onda postane sve veća. Sve više i više se razvaljuje ta rupa i kaže ovako. Tako se otvor sve više i više povećava, a brana se sve više i više oštećuje i urušava. Dakle, mi želimo oštetiti, želimo da se ta brana sumnje i neznanja urušava. I to se postiže ovim procesom bhakti. Brane se sve više i više oštećuje i urušava da bi na kraju bila u potpunosti razorena, a okrepljujuća bujica iz oceana duhovnih istina neumoljivo se probija i preplavljuje svjesnost najsretnijeg bakte. Nekad se ljudi čude, pa dobro, otkud ti taj entuzijazam, zašto pričaš na taj način, skroz samo to. Međutim, poanta je u tome da biti u zagrljaju duhovnih istina je najveća privilegija. Iz toga kada se dogodi taj ukus, kada na neki način ta brana sumnje i neznanja biva razorena i kada iz oceana duhovnih istina zapravo ta bujica nektara makar malo dodirne naše srce, da ne ispadne baš bujica nektara. Dakle, ako dođe i kap nektara iz te bujice do našega srca, to je ta kap koja razotkriva Krišnu, razotkriva njegovu prisutnost, razotkriva duhovne istine i to je ono za čime bhakta čezne. Bhakta znači predana duša Krišni. Dakle, mnoge svete osobe u vedskoj literaturi su imale probleme. Nitko nije izuzet. Bilo da se radi o Haridas Thakuru, Isusu Kristu, Bhakti Siddhanti, Vishvana Chakravarti Thakuri, Kadamba Kanana Svamiju, Jayapataka Svamiju, Nityananda itd. Sva ova imena koje sam naveo, Haridas Thakur, Isus Krist, Bhakti Siddhanta, Sarasvati Thakur, Vishvana Chakravarti Thakur, možda niste znali, ali sve njih su pokušali ubiti. Na sve te osobe je izveden ili pokušaj atentata, ili uglavnom pokušali su ih ubiti. Za Haridas Thakura znamo na koji način. Za Isusa Krista isto tako smo upoznati. Međutim, Bhakti Siddhanta su isto htjeli ubiti. Vishvana Chakravarti Thakur, to je jako interesantna priča, evo ispričat ću to za kraj, kratko. Veliki svetac u vedskoj duhovnoj tradiciji,
imao je neku razmjenu s nekim bramanama kojima je rekao kako oni zapravo su se protivili tome da Rada i Krišna su u parakija rasi, što znači u ljubavničkom odnosu koji nije bračni, koji je vanbračni, što u duhovnom svijetu bi zapravo značilo ono posebno nešto dražesno, zabranjena ljubav. I to se naziva, dakle, parakija rasa. Međutim, ti bramani su smatrali da to nije istina, da Rada i Krišna jedino imaju odnos u svakija rasi ili bračnom odnosu. I oni su bili toliko ojađani sa time što je rekao Vishvanatha Chakravarti Thakur. Zamislite da su ga htjeli ubiti. I onda su ga dočekali negdje u šumi. Znali su da će tu da prolaziti. Međutim, prije nego što je naišao Vishvanatha Chakravarti Thakur, odjednom se tu zatekla neka prekrasna mlada djevojka, mlada djeva od možda 12-13 godina, cura. I ona je skupljala cvijeće i ti bramani su je pitali, otkud sad ona tu? I ona je rekla, pa ja skupljam cvijeće za Radu i Krišnu i odnijet ću te prekrasne cvijeće ću odnijeti Radu i Krišni, to je za njihovu službu. I ti bramani su bili očarani njenom pojavom, sjajem, duhovnim utjecajem i napokon božanskom ljepotom da su bili zapanjeni. I onda, uglavnom, danas sam pitao Padamanutamu da mi ispriča neku priču da ja i nešto kažem o Radi i Krišni na svom predavanju. I uglavnom, ti bramani su bili zapanjeni i napokon tu se ubrzo pojavio, nakon što je nestala ta curica, pojavio se Vishvanatha Chakravarti Thakur. I oni su bili skroz razoružani nakon tog susreta s curicom, s curom, što god. Manđari, da, manđari iz duhovnog svijeta. Dakle, duhovno tijelo. I uglavnom, to je bio Vishvanatha Chakravarti Thakur koji se pojavio u svom izvornom obliku manđari iz duhovnog svijeta i onda je prenio još neke upute tim bramanama. Bio je jako milostiv. Dakle, oni su ga htjeli ubiti. Zamislite koja je to zloba i, ne znam, ludilo, što god, koju riječ upotrebiti. Oni su ga htjeli ubiti. Međutim, on im je milostivo dao darshan, susret, u duhovnom obliku, kao manđari, i onda im je objasnio kako zapravo postoje neka mjesta, mislim da se zove Sanket, gdje se Rada i Krišna sastaju u tajnosti. I kaže, kako ne možete razumjeti, ako su oni samo u svakija rasi, ako su samo u bračnom odnosu, pa zašto bi se onda oni skrivali? Zašto bi onda u tajnosti, se susretali na takvim nekim tajnim mjestima, skrivali se od svih, što je napokon posebno dražesno, zar ne? Tajne ljubavi imaju svoj poseban džus. Međutim, naročito u duhovnom smislu, ljubav između Rade i Krišne toliko je čista, toliko je posebna, da očarava srca svih bhakte gospodina Krišne i to je jedan prekrasan primjer. To je jedan prekrasan primjer. Ok, ima tu još dosta toga što sam zapisao, bojeći se da možda će ponestiti vremena. Međutim, u ovom trenutku da pročitam. Lijepo je kad nas nasmijavaš, kaže Anja Leko. Ok, pokušat ću onda pripremiti malo više humorističnih sadržaja. Jadranka, Hare Krishna, neka inspiracija za mantranje. Kako poboljšati mantranje? Ah, to je uvijek relevantna tema. I uvijek dobra tema, kako poboljšati mantranje. Pa evo, mogu reći nešto o onome što mene inspirira. Možda nekome bude poslužilo kao inspiracija. Dakle, ono kako ja pokušavam pristupiti mantranju i kako nekako pokušavam razmatrati mantranje. Prva stvar je da zaista mantranje, kvalitetno mantranje je osnova duhovnog života i stoga ta pitanja su uvijek jako dragocjena. Duhovni život praktično ovisi o našem mantranju. Sveta imena gospodina se ne razlikuju od Krišne. Dakle, jedna točka je da, ono što pokušavam razmatrati, da Krišna koji je najprivlačnija osoba, čiji su osmjesi i pogledi daleko, daleko privlačniji od bilo čega u ovom materijalnom svijetu i čija je ljubav transcendentalna, koji je neograničeno privlačen na svaki način, je prisutan, čak krivo je reći, u svetim imenima. Rečeno je Namnamakari Bahuda Nidja Sarva Shaktis, pardon, jedan drugi stih sam htio. Nama Čintamani Krišna s Čaitanja Rasa Vigraha Binatva nama namino, zadnji redak tog stiha kaže, Krišna i sveta imena su nerazličite, dakle Hare Krishna Rama. Krišna i Rama predstavljaju Krišnu, Hare je Radarani.
Uglavnom, oni su sveta imena, oni su nerazličiti, stoga njihovo društvo je najdragocijenije društvo, ne postoji nešto privlačnije od toga društva. Stoga pokušavam barem na teorijskoj ili na teoretskoj, nikad ne znam, postoji neka razlika između tih dviju riječi, a recimo da je na teoretskoj razini, pokušavam razumjeti da ne postoji veća privilegija i veća sreća nego biti u njihovom društvu. Stoga pokušavam jednostavno čitati o tim istinama, inspiriran jednim svetim Brahmanom kojeg je Sri Chaitanya Mahaprabhu susreo, taj susret je opisan u Chaitanya Charitamriti, koji je pjevao sveta imena Rama cijeli život i skupljao iz raznih spisa nadahnjujuće izjave o svetim imenima i na taj način pokušavao sebe inspirirati da čim kvalitetnije i više mantra. Stoga, ako se izložimo tome da slijedeći stope tog Brahmana, jer Chaitanya Mahaprabhu bio jako, jako zadovoljan s njime, ako slijedimo stope tog Brahmana i pokušavamo si zapisati neke izjave svetih spisa koje su nama jako inspirativne o značaju mantranja svetih imena, o slavama svetih imena, to svakako može biti jako inspirativno za mantranje, sigurno. Stoga to je jedan aspekt. Drugi aspekt je, recimo, kada mantram pokušavam zaista izgovarati svaki slog. Dakle, nikud mi se ne žuri. Krišna je transcendentalno vrijeme. Kalo smi, kaže Krišna u Bhagavad Giti. Mi možemo možda misliti, ah, idem to izmantrati, idem to čim brže napraviti. Uglavnom, naročito ti prvi neki krugovi, ne želim nikamo žuriti. Želim jednostavno polako mantrati da čim bolje se povežem s maha mantrom. Dakle, stvarno mi je nekako stalo da izgovorim sve to ime onako kak se spada. Kak se spada. Mislim da je to jako, jako važno. Jer ako, kako je rečeno, brljamo, to je osnova. Jednostavno pokušajmo zadovoljiti Krišnu tako da barem izgovaramo sveta imena kak se spada. Jer u sljedećem koraku će se dogoditi taj neki ritam i brzina koji onda prirodno dolaze. Znam ljude koji mantraju ovako. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama. I to je maha mantra. Ok, lijepo je mantrati sveta imena, međutim Chaitanya Mahaprabhu i kako se zove taj spis, Brihad Aranyaka Upanishad, ne mogu se sjetiti. Da li su vrlo jasno, Hare, Krishna, Rama, to su sveta imena Boga. Stoga, ako ne brzamo, ako ne žurimo, ako si damo malo vremena, pa čak i ako nam krug traje 12-13 minuta, nije to, to je super, bit će sve ok. Jednostavno, prirodna brzina će doći. Stoga, to je nešto što pokušavam se usredotočiti na to. I shvaćanje da je to najdivnije društvo, biti u društvu svevišnje božanske osobe Krišne. Treća stvar koju mogu navesti, kao nešto što smatram vrlo značajnim, dakle meni u duhovnom životu, je da si ne dozvolim da mi nešto drugo bude značajnije od pjevanja svetih imena gospodina Krišne. Jednostavno, to je najznačajnije. Jer može se dogoditi da me neko kao uznemiri, moj lažni ego je uznemiren, nešto me rani. Onda se intenzivno pokušavam objasniti, ništa nije važno, ništa nije vrijedno da gubim vrijeme. Najvrijednije je zapravo mantra sveta imena i napokon taj stih Trinada pisu Ničana, Tarara pisa Hišnuna, gdje je rečeno ponizni od travke na ulici, trpeljivi od drveta, za nas je vrlo značajan. Želim biti duhovno zdrav, želim biti s Krišnom. Zaista želim voljeti Krišnu, stoga, budući da je to cilj života i cilj mantranja Hare Krishna, jest da razvijemo duhovno tijelo, da budem s Krišnom u društvu, da jednostavno uzvratim na sve ono što mi je darovao. Darovao mi je život. Ja ne bih postao da njega nema. Darovao mi je sve i napokon darovao mi je samoga sebe. Dakle, nema kraja njegovim darovima. Darovao mi je samoga sebe, sam Krišna koji je ono neograničeno privlačna svevišnja božanska osoba. Mislim, kad se sjetim nekih tineđerskih dana kad sam bio ludo zaljubljen u neke cure, bilo iz škole, iz susjedstva, a kasnije kako je vrijeme odmicalo iz nekih proširenijih okvira, budući da vam se svijet proširuje, izlazite u grad i tako dalje. Pa to je ono, bila takva luda zaljubljenost, takva očaranost. I sada se razmišljam, kad se sjetim te kemije, stvarno želim to, to je super. Netko je stavio neki dan na Facebook, želim vam svima da se zaljubite. Da, zapravo, to je jako okrepljujuća emocija, to je nešto što zaista je posebno. Stoga,
pokušavam razumjeti da je Krišna čak privlačniji od tih prekrasnih cura u koje sam bio zaljubljen kao tineđer. Kako je on čak ljepši od njih i privlačniji. Naravno, ovo je blaga usporedba. Vede zapravo govore da je on neograničeno privlačno biće i kada čovjek to razmatra, kako je to prilika da budem u ljubavi s Krišnom, da budem u duhovnom svijetu s njim, u tom tako jednom kvalitetnom odnosu čiste ljubavi. To je zaista nešto posebno. I mislim da to filozofsko razmatranje nije nešto suhoparno. To je meni zaista inspiracija za mantranje. Želim biti s tim Krišnom, želim biti očaran njime. Stoga, da bi to postigao, taj odnos s Krišnom, mantranje je esencijalno. I onda ne želim da mi nešto drugo bude obstrukcija. Želim da se dogodi to Kirtan Yasadahari, jer napokon to je pjesma duše. Sasvim je prirodno za dušu da je očarana Krišnom. Sasvim je prirodno za dušu da bude u duhovnom svijetu. Sasvim je prirodno za dušu da mantra Hare Krishna. Stoga nekako razmišljam u tom okviru, pa da, želim ostvariti to, da mantram Hare Krishna, da budem s Krishnom i da zaista dam Krishni do znanja, da mu pokažem, eto, trudim se oko toga. Zaista želim da te upute koliko toliko budu zažive u mom životu, da nisam oko toga ljen. Dakle, što se tiče mantranja svetih imena, jedna, možda četvrta uputa, ne možemo očekivati da će to tek tak biti. Ipak čovjek se mora potruditi, ne možemo biti ljeni u tom smislu, mora biti neki borbeni stav. Ok, meditativni, ali u isto vrijeme borbeni. Tako da, eto, to su neke upute, mislim, to je. Svećinandana Svami napisao o tome knjigu koja se zove Nektarski ocean svetoga imena. Može on napisati sigurno, nije napisao jednu knjigu, zatim postoje još neke knjige. I Bhaktivinoda Thakur je napisao knjigu, onda Haridas Thakur ima brojne upute u vezi mantranja. U tome se može napisati stotine i tisuće knjiga. Međutim, da, hvala ti na pitanju, zato što je dobro se baviti tom temom. Dobro je raspitivati se o temi mantranja i dobro je graditi taj svoj svijet pristupa mantranju. Jer napokon, ako čovjek uspije čak i 5 ili 10 maha mantri izgovoriti zaista da čuje i Hare, i Krišna, i Rama, to je veliko postignuće u ovome svijetu. I s tim bih nekako zaključio ovaj pokušaj odgovora na vaše pitanje. Je zapravo nešto što je meni bitno, jest da pokušam makar čuti 5 ili 10 maha mantri, naročito na početku, zaista, ono, kažem si, ok, sada nema ničega drugog, idem sada čuti 10 maha mantri. I onda dam sve od sebe, makar 10. Makar. Nije to jednostavno, ali zaista ulažem napor da se skoncentriram u to i da ne dam da neka druga misao uđe. I onda ajde pokušaj makar 5, pa pokušaj 10. Drugim rečima, ne dajem se neke baš prevelike ciljeve. Jer onda 10 po 10, 5 po 5, pa onda da pokušam makar 5 čuti. Pa onda ok, pobjegne, ok, idemo stati. Idem pokušati čuti 10, ali da zaista čujem, daj sve od sebe. Dakle, kad si čovjek postavi te neke male ciljeve, ti mali ciljevi otvaraju sljedeća vrata, sljedeću stepenicu nude nekog povoljnijeg mantranja. Onda to otvara sljedeća vrata. Onda opet to otvara novu stepenicu i sljedeća vrata. Tako da na taj način moram iskreno priznati, meni osobno je to jako ohrabrujuće. Meni je to jako ohrabrujuće. I naravno, kada tako mantram, onda to prirodno znači želim služiti. Onda ako zaista smo angažirani u služenje, onda to potiče i hrani naše mantranje. I kako možda malo bolje mantramo, to još potiče naše služenje. Tako da ta dva aspekta jedno drugo potiče i hrani. Eto, to je neki moj pokušaj odgovora. Hvala na to pitanju. Hvala na tom pitanju. Eto, to su uvijek relevantne teme. Da vidimo ima li još nešto. Hvala na lekciji, lijepo predavanje. Juicy, danas sam imala sreću 2 puta čuti o Višnu Čakravartiju u Thakuri. Zbilja poseban svetac. Hvala ti. Hvala tebi. Puno ti hvala, Mate Đeljerika. Jadranka, hvala na poučnom odgovoru i lijepom predavanju. Puno vama hvala. Hvala svima vama, kako kaže nova odjeva. Hvala svima vama, besmrtnim dušama u prolaznim materijalnim tijelima, što ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme. Čujemo se, vidimo se. Hare Krishna.